Snimke iz istočnog dijela Mostara ljeta 1993. godine. Tužiteljstvo ih je odlučilo ponovno prikazati u završnoj riječi žalbe, uz opis onoga što se kroz udruženi zločinački pothvat pripisuje optuženoj šestorci na čelu s Prlićem na području 8 općina. Deseci hiljada muslimana su protjerani iz domova, protjerani preko granice kroz utvrđeni sistem. Hiljade su zatočene i držane u užasnim uvjetima. Mnogi su bili prisiljeni na težak posao na prvoj liniji. Tužitelji su optužili raspravno vijeće za zlouporabu ovlasti odlučivanja o visini kazne. Smatraju kako za ono što su oni sami utvrdili u samoj prvostupanjskoj presudi, najviša kazna od 25 godina zatvora nije odgovarajuća. Traže povećanje. 40 godina za Prlića, Stojića, Praljka i Petkovića, 35 godina za Ćorića i 25 za Pušića. Odgovoriti je odlučio sam Jadranko Prlić umjesto odvjetnika. Kazao je kako je udruženi zločinački pothvat konstruiran na političkoj ideji da je samo slanje vojnika tako proglašeno zločinom. No prekinut je upozorenjem da se treba držati konkretnih činjenica iz žalbe tužiteljstva. You're certainly not helping yourself, Mr. Prlić. Sasvim sigurno ne pomažete sebi, gospodine Prliću. Mr. President, I've taken my risk by... Preuzeo sam rizik želeći reći ono što sam htio. To say what I want to say. Uz još malo rasprave, preostalih 13 minuta prilike za odgovor preuzeo je Prlićev odvjetnik. Presuda nije utemeljena na dokazima, ponovio je. Cijela svrha suđenja je da se utvrdi tko je odgovoran za zločine, a ne ko nam je pri ruci da mu možemo suditi. Mi tvrdimo, časni sude, da je raspravno vijeće tokom cijelog ovog suđenja pravilo greške. Slično su ponavljali i branitelji ostalih optuženika. I mi tvrdimo, časni sude, da je jedini mogući odgovor s obzirom na sve te greške da se obore osuđujuće presude. Predmet Prlić i ostali najopsežniji je kojim se ikada bavio Međunarodni tribunal za bivšu Jugoslaviju. S dokazima, transkriptima, presudom broji više od 50.000 stranica. Žalbeno vijeće ima zadaću razmotriti žalbe, iznesene činjenice, te donijeti konačnu odluku sredinom studenog. Biće to zadnji slučaj kojeg će taj sud dovesti do konca, prije svog zatvaranja. Ivan Pavković, Al Jazeera.